Dobar dan i dobrodošli u novi vlog. Da, vlog. Tako dugo nisam vlogala da sam zaboravila kako to ide. Dobar dan i dobrodošli u novi vlog. Ja sam Lori Black Glory i zaboravila sam kako se vloga. Danas je petak 13. a petak 13. je sveti dan za vile. Zato jer je petak dan Venere, a Venera je božica ljubavi i ljepote. Isto tako i kraljica vila. Dok je broj 13 povezan sa ženstvenošću iz raznih razloga i sa 13 mjeseci po majanskom kalendaru. Dakle, sveti dan za vile i meni isto sretan dan. Zašto? Što se meni danas desilo? Pa petak 13. Evo prvo ovako. Odlučila sam ponovo vlogat. I evo, nisam nikad još vlogala ovdje od kuće, tako da ne znam kako će ovo ispast. Tražila sam svjetlo pa sam došla u dnevni boravak, ali živim u Rijeci i kiša je i nema svjetla. Tako da mislim da ću se prebaciti u sobu jer mi je tamo toplije, jer sam naložila vatru, jer mi je kozi. Kao što možete vidjeti, dobrodošli u Rijeku, ovdje je kiša. Dakle, svjetlo je tako kako je i idemo u sobu. Nisam vam još pokazala moju kuću u Rijeci i joj. Kao što možete vidjeti, svjetlo je takvo kakvo je, ali da se vratim na moj petak 13. Nedavno sam upisala autoškolu. Ne tako nedavno, ali nebitno. Nedavno sam upisala autoškolu i imala sam sad ispite iz teorije i prve pomoći. Iz teorije sam prošli tjedan, ja mislim, položila... Ne, ovaj tjedan, u ponedjeljak sam položila iz prve. I danas sam na petak 13. imala u 8 sati jutro ispit iz prve pomoći. I to sam isto položila iz prve, za divno čudo, ne bi čovjek rekao. Nakon toga sam imala vožnju, jer sam već počela sa vožnjom. Prvi dan sam vozila tamo po parkingu, drugi dan sam već izašla na cestu i danas treći dan sam bila na snijegu i na brzoj cesti, jer ljudi moji, pao je snijeg malo iznad rijeke. Uglavnom, moj petak 13. je super započeo, osim što sam se morala probuditi ujutro, ali dobro, nema veze. Nakon vožnje išla sam na autobus, jer još ne vozim. I u busu mi se desila zanimljiva situacija, mislim da... Zanimljivo uglavnom. Ništa, sjedim, igram Pokemone i kiša je, naravno, kiša je. Naravno da bus prokišnjava jer... tako. Uglavnom ja nisam ni išla za tim što bus prokišnjava jer svaki drugi bus prokišnjava. Nego, tako, ja sjedim, igram Pokemone i dolazi meni jedna cura i govori, ej, oprosti, ali kaplje ti iza pokapuljače do zgora. Ne možeš vjerovat, čovječe, većina ljudi ne bi uopće se niti okrenulo, još manje marilo da bi došlo do tebe i da bi ti reklo da ti kaplje po kapuljači. I što je još jače, starija gospođa koja je sjedila pored mene, mi je išla pomoć da malo obriše. Znači, dvije osobe su mi danas u busu pomogle. Ne znam, možda sam nagrađena zato što sam se zadnja 2 dana 2 puta digla u busu. U svakom slučaju, vratilo mi onako neku vjeru u ljude, hvala i jednoj i drugoj, puno hvala. Nakon toga, naravno, raspoloženje mi se diglo i preko poda mene je sjedio neki dečkic sa nonom ili bakom, kako god. Prije toga sam nacrtala pahuljicu na staklu od autobusa jer mi je došlo. I on je počeo crtati po autobusu. Tako da sam ja nastavila crtati po staklu od autobusa i nacrtala sam Snješka. Tako da je bilo zabavno putovanje od Srdoća do Rijeke
I ne sjećam se kad mi je tako lijepo bilo u autobusu ovdje u Hrvatskoj. Stvarno oduševljena sam, možda je ovo neki korak naprijed, baš sam se lijepo osjećala danas u autobusu, iako je prokišnjavo, iako je cesta takva kakva je, bez obzira na sve, bilo mi je lijepo, evo. To je bio moj petak 13. do sad. Odlučila sam dakle na ovom kanalu držati se vlogova i videa sa partija i ovih nekih i tako tih nekih videića koje radim. A na Zmajevom gnijezdu sam već bila započela serijal pozitivnih vijesti i namjeravam ga nastaviti. Upravo pripremam skupljam materijal za ekskluzivno izdanje pozitivnih vijesti, pošto se bliži kraj godine, da napravimo svašta nešto dobro što se desilo u 2019. godini. I videi koje sam sad u zadnje vrijeme počela izbacivati, neke zanimljivosti, neke činjenice i tako. Dobrodošli u moju sobu. Dobrodošli u Kostrenu, pardon, cijelo mi govorim da sam iz Rijeke, a u stvari živim u Kostreni. Vidimo se u sljedećem videu, bye bye!